Allah voli, čime je zadovoljan, od riječi ili dijela, javnih ili tajnih. Ibadet je sve ono što Allah voli i čime je zadovoljan. Dakle, zato treba da ima dokaz ili u Koranu i u Sunnetu da to Allah voli, da je zadovoljan time. Bilo od riječi ili dijela, od riječi poput zikra, poput učenja Korana, poput namaza, javna djela i ostalo. Tajnih ili javnih, tajna djela poput djela srca, strah od Allaha, nada u Allaha, iskreno oslanjanje na Allaha i sl. I javna djela. I još se kaže da sve to što Allah voli, čime je zadovoljan od riječi ili djela javnih ili tajnih, treba činiti onako kako je Allah naredio s potpunom ljubavi. Potpunom ljubavi, da se potpuno pokoriš kako je Allah to naredio, da se taj čini ibadet s potpunom ljubavi. Sve to, dakle za sve što nađemo dokaz da je ibadet, da su to riječi ili djela, Allah je voli, zadovoljan je, Allah propisao, radio poslanika alihi sallam, ko hoće da bude najbolji, među najboljim vjernicima, to treba da čini dok čini kao da gleda u svoga gospodara Allaha dželala. الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.